274 plesača zabalalo je danas lindže na Stradunu i ušlo u Guinnessovu knjigu rekorda. Službeno je to ples kojeg je istovremeno na jednom mjestu odplesala nepregledna masa ljudi, pristigla iz svih općina i mjesta gdje se lindžo pleše. Atmosferi nije odolio ni gradonačelnik Andro Vlahušić, koji je zaredao balet kao pravi primorac sa svim djevojkama u kolu. Naporno je to, ali treba vježbati. Evo, ja sam počeo sa generacijom svojom, nastavio sa suprugom čeri, sa prijateljicama, sa suprugama gradonačelnika nekoliko europskih gradova. Organizatori manifestacije zadovoljni su i sedmodnevnim programom, odzivom publike i na kraju rekordom. Prije početka samih registriranih je bilo 270, dakle rekord nije upitan, ja sam sigurna da će brojka preći 300, jer su nam se priključili svi bivši članovi lindža i svo ovo lindžovo blago koje se priprema da bude sastavni dio ansambla. Sretni smo, vrijeme nas je poslužilo, osmijesi na licima govore sve. Ideja o Guinnessovom rekordu i još jedan pokušaj očuvanja ovog dijela baštine neodvojivog od puka. Pa zbog mladih i zbog naše žive baštine koja treba preživjeti. Na primjer, jučer smo vidjeli u Konavlima da samo još jedna familija uzgaja svilenu bubu na onaj starinski način. Mi bismo željeli da ih bude više, mi ćemo htjeti upisati to na listu ugrožene žive baštine kod UNESCO i želimo da što više familija naših njeguje tu tradiciju i da nam se ne izgubi. Da ostavljamo to za budućnost, za buduće naraštaje. Javnim bilježnicima nije bilo jednostavno prebrojiti toliko plesača, ali ono najvažnije, prepun Stradun na kojemu ama baš svi plešu, za organizatore je značio potpuni uspjeh. Sve dok rekord u balanju lindža netko ne pokuša oboriti.